je utemeljeno danas na ovoj rečenici što kaže Isus Natanaelu, vidjet ćeš otvoreno nebo, anđele Božje, gdje uzlaze i silaze na sina čovječe. I mi smo skloni zamišljati da kada nešto uzlazi, da nešto leti, ako to leti, da to treba imati krila, pa sad kakve boje su ta krila naših anđela, jesu li stvarno bijela ili nekude boje. Tako našoj ljudskoj mašti nema kraja. No, maštovitost ili nema maštovitost nije niti zapreka, ali jednako tako nije niti dužna da bismo govorili o Božjoj prisutnosti među nama ljudima, na poseban način svetim sakramentima, izravno u spomen žrtvi Kristove muke, smrti uskrsnuća, svetoj Evharistiji, svetoj misiji, gdje nam se Bog daje. I zato će uvijek uz župni blagdan vezati središnje eucharistijsko slavlje, svetu misu, na svećan način i to proslaviti. Zato danas je ovo slavlje najsvećanija sveta misa za vašu župu, odnosno sveti Mihail Arhanđel, zaštitnik vaše župe, najveći župni blagdan za vas danas, za nas koji smo ovdje. Razmišljajući o arhanđelima, o crkva je bila da imamo svu trojicu na isti dan. Najučestaliji našim krajevima ili najviše štovani, a to vidimo i po imenima mjesta koje imamo ovdje u našoj sjeverozapadnoj Hrvatske, a između ovoga i na našim Italijanicima, je sveti Mihail. Tu nam dolaze i sveti Gabriel i sveti Rafael. Valja razmišljajući o njima, razmišljati o njihovim imenima, jer njihova imena govore o tome kakva je njihova služba. Navodili smo na početku da ti savršeno raspoređuješ službe anđela i ljudi. Svaki od nas ima svoju službu, svaki će od nas i svoj staleže, svoje službe ovdje na svijetu, stati pred Boga. Bilo da smo djeca, bilo da smo odrasli, bilo da smo već u nekakvoj visokoj dobi s kojom godinom na leđima, bilo da smo muškarci ili žene, očevi ili majke, bake ili djedovi, po svaki od nas, sad vidimo i dalje, uključeni u rad zajednice, svoje službe, pristupamo pred Boga. Pred Bogom, kaže nam, stoje čete anđela, što se kroz svu vječnost manjaju te, Bogu, Otcu svemogućemu. Nekako najmanje poznat nam je, ili najmanje o njemu govorimo, sveti Rafael. Kada kažemo sveti Rafael, čega se svi? Rafaelo kolača, odnosno čokolada. Jesu fine. Rafael, koji nam se spominje u Starom Zavjetu, u Tobinoj knjigi, prati mladoga Tobinu na njegovom putovanju i traženju kako odgovora za svoj život, a pri pomoći za slijepog oca Tobinu starijega, i u sukobu sa napasnikom, sa pravom, Rafael pomaže. Na kraju konačnici očituje se kao riječ. Danas ćemo onda reći da je Rafael i zaštitnik liječnika, medicinskog osoblja, na poseban način kao zaštitnika uzimaju ga ljekarnici, odnosno po domaći možemo reći apotekari ili apoteka. A samo ime Rafael znači Bog liječi, Bog ozdravlja. Kada razmišljamo o tome da Bog liječi, onda bismo prvo mogli reći pa Bože, super, sad ti
sljedeći, boli me noga, boli me krk, boli me glava, imam visoki tlak, imam problema sa šećerom, srce mi preskače i sada da nabrajamo što daje da smo sve mogli od tih naših tjelesnih bolesti prikazati Gospodinu i kazati Bože iz riječi. To će biti dobro i valja moliti za tjelesno ozdravljenje, ali Bog je vječni i vladar naše duše, našega duha, pa vječi našu mudrinu. E sad onda super, onda tu je depresija, najmodernija bolest i najraširenija među danas nama ljudima, pa onda ima drugih bolesti koje uče našu psihu, pa nekakve unutarnje tjeskobe koje bismo se rado oslobodili. Kao posebni, kao tašteni u tome, ulazi nam Sveti Rafael. Najraširenija bolest među ljudima neće biti ni tjelesna, pa niti tako možemo reći duševna, nego ona duhovna, a to je grijeh. Grijeh je definitivno u sakramentu Svete ispovjedi. Eto ti, sestro i brate, pristupaj tome sakramentu i danas imaš priliku. Valja tražiti od Boga i od ljudi oprost. Tada ćeš biti i ostati na dobrome putu. Kada govorimo o anđelu Gabrielu, onda govorimo o namjestitelju, donositelju radosne vijesti. Je li ima tu koji Gabriel? Ili Gabriel? Koji ima jedan Gabriel? Odlično, super. Sretan ime. A nisam vidio da ima Rafael i Rafael. Znači da sam dobro rekao, nije baš učestalo ime kod nas, ali Gabriel je. Eto, Gabriel će stati pred vlažnom djecu Zmaju i kazati, evo, zašto ćeš i roditi sin. Kada nam Božja volja bude prikazana, otkrivena, i kada molimo Oče naš, koja Gospodine, onda bismo zajedno s plaćenom djevicom Marijom i mi trebali odgovoriti im tako neka bude volja tvoja, neka bude po volji tvoje. Možemo reći da Bog nije uvijek sklon našoj volji, jer naša volja, naše želje, naše čežnje nisu uvijek dobre za mene. Nije uvijek dobro što bi si ja poželio. Tako će uvijek dijete, taj primjer, molim uzima, moliti za slatkiše, za čokoladu, za bombone, možda za čipse i smokiće, baš u vrijeme pred ručak ili pred večeru i onda kad se natrpa kruha ne može jesti. Onda su mama ili baka ljudi jer zato smo mi kuhali, a ti sad nećeš jesti. Onda što, roditelji kažu ne sad. Roditelj će, pa gdje to nekako, doma pripaziti i kažeti ne možeš sada uzeti čokoladu, ne možeš uzeti pogore, možda malo ti čekati. A kad mi odrasli nešto namjerimo i kad mi to nešto zamislimo, pa kad nam to kaže da nešto ne možemo dobiti, bit ćemo isto kao djeci. Jer kad djeci nešto zabraniš, onda su oni ljubi, onda su oni srde, onda su napunjeni, neki to tako dobro odglume, onda se bace na pod, plaću, daraju i rukama i nogama. Ja to hoću, ne. Vidio je to tako čaro kad se to dogodi. Tamo su police sa slatkišima, djeli se i na pod. Ja to hoću. Onda, da bi bio mi u kući, mama dostavi police i gas, da je ne bude sram. E, a kad bi odrasli, počnemo se tako pogašati. Kaj ti si bolje, ti niš ne valjaš. Zake ti sad to meni nisi dao, zake ti to ovako i zake ti to. Gdje smo mi onda kraljica? A znamo, negdje duboko posjeti da to za nas nije dobro. Da će nas onda to i pokvariti. I to što bismo željeli, to što bismo voljeli dobiti i primiti, da to neće biti dobro za nas. No ipak, odlučujemo Božju volju ne poštiti.
onda najbolje kada se otuđimo od Božje volje, učinimo grijeh. Gabriel donosi radosnu vijest, a i samo znači njegovo ime da Bog u konačnici uvijek pobjeđuje. Radosna vijest Božja je vijest pobjede. Pobjede nad oholim i zlim neprijateljem, kako se slušamo u drugom čitanju, đavo, zli, Sotona, Lucifer, koji se zaratio sa anđelima Božjim jer je želio biti kao Bog. Želio on biti Bog. Kada čovjek poželi postati kao Bog, redovito griješi. A kada to mi želimo biti kao Bog? Kada idemo protiv njih sebe i drugog čovjeka. Kada za sebe i za svoje bližnje ne tražimo dobro nego zlo. Kada promičemo slobodu bez odgovornosti. Kada podržavamo ono što bi nama smetalo. Pljačku, ogovaranje, kada ne dozvoljavamo istini da izađe na vidjelo, dajemo lažna svjedočanstva, klevećemo svojim jezikom, bespotrebno iznosimo loše stvari. E, sad više, braće i sestre, ne možemo upirati prstom da mi je netko drugi kriv. Ili oni na vlasti, ili oni bez vlasti, ili moj sused, ili moj brat, ili moja sestra. I svaki čovjek koji se u tome nalazi kao griješnik ili onaj koji je pogriješio, teško se vara, još je od onoga koji čini grijeh, jer je grijeh učinio i ne želi da prizna. I kada odemo još korak dalje, ne priznajući grijeh, udalit ćemo se od Boga, Bogu okrenuti leđa, napustiti ga i postaje onda sramota. Jer Bog nikad grešnika ne osuđuje, nego osuđuje grijeh. A ti ako grijeh priznati ne želiš, što si onda? Možemo se sami izvesti iz toga zaključka. Nastav rad na nebu, kaže nam knjiga Otkrivenja. I tu iskupa onaj anđeo, arkanđeo kojega nazivamo Mihajl, Miško, Mihoja, Mihajlo, ili tako već to bude u ovdje našim krajima, diljem Hrvatske, različiti su nazivi za biskup arkanđelo. Tko je kao Bog? Mihajl, znači ime. Tko se može suprotstaviti Bogu i tko može biti kao Bog? Evo iskupio je taj arkanđel i kaže stao je nasuprot onih koji su se protiv Boga pobunili. Možemo reći da je odraz danas u svijetu Svetova Mihajla odraz svih onih koji se pobune protiv nepravde, protiv zla, protiv terora, protiv rada, protiv nepoštenja, protiv bezvlađa Božje volje ovdje na zemlji. Mihajla za zaštitnika uzimaju onda najčešće redarstvenici ili policajci, vojnici, vatrogasci, uz svetoga Florijana, jasno, i postoji još jedan zaštitnik. Kako će sveti Mihajl stajati u obrani? A kad malo dublje pogledam, braće i sestre, ko može stajati, ko stoji u obrani? Ne samo u obrani naše vjere, nego u obrani života. U obranu obiteljskih vrijednosti. Ti, brate i ti, sestro, možeš danas već stati. Nestaju naše obitelji, sela su nam prazna. Zašto? Zadobili smo upravo te vrijednosti koje su naši stari cijenili. Kuća puna djece, kuća je puna blagoslova. Znamo onda kada neka žena možda ne bi mogla imati djece, pa to volimo naglašavati, isticati, onako sa podsmijehom ili porugom ili pitanjem što je sad ona Bogu skrivila. Ali s druge strane, još smo gori onda kada prstom ukazujemo na onu majku, na onog oca koji se odlučuju imati više djece.
četvrto, peto, što ti to treba? Zašto sad to imaš? Kaj ti nije dosta dvoje? Došli smo do toga da su nam kuće domovi prazni, da nema više te radosti, radosti dječje igre. Nekad nam je prvo igralište do naše kuće bilo ona grava u kojoj smo pred kućom sjedili. Danas toga više ne ima. Nema druženja, nema zajedništva. I kada razmišljam onda o obrani danas modernog čovjeka, valja razmišljati o obrani ljudskih vrijednosti, o obrani zajedništva. Tužno je gledati, voziti se ovim našim krajevima sve ove table. Prodaje se kuća, kuća na prodaju, prodaje imanje, ne znam koliko jutra zemlje. A gledati ove kuće koje su dopola srušene i koje više nitko nema prodati, to je već tragedija. Kada nam sela postaju napuštena i reći ćemo kriva je ova ili ona vlada, zato jer sad oni nisu donijeli pravi zakon da zadrže iseljavanje ljudi iz naših krajeva. Djelomično, ali samo djelomično je dobrođeno. Kriv sam ja i kriv je svaki onaj koji u određenom trenutku se ne zauzme za obitelj. Događa se to da nam starci ostaju napušteni, a djeca izgubljena. Da lutaju beskućima ovoga svijeta. Reći ćete, pa djeca nigdje ne lutaju, ostaju zatvorena doma. Da, ostaju zatvorena doma, lutaju internetom, televizijom, filmovima, svijetom mašte u kojem nikad neće živjeti, svijetom neodgovornosti, gdje se nikad neće odgovornosti naučiti. Vrijednosti koje ne prolaze nisu one materijalne, braće i sestre. Sve što ćemo fizički izgraditi, svaka kuća, svaki dom, pa i crkve, naše društvene ustanove, u konačnici podložne vremena, kada će se raspasti. Ali ako izgradimo dobro i kvalitetno društvo, ako se već danas zauzmemo da ovi maleni imaju dobar svijet, dobro društvo u kojem će živjeti, zajedništvo svojih bližnjih, oca i majku, baku i djeda, koji se slažu, koji se ne razdvajaju, koji ne odlaze jedni od drugih, koji ne siju mržnju, susjede s kojima se znamo pozdraviti i znamo razvijati dobar odnos, oni koji neće potkopavati jedni druge. I kada malo raširimo onda taj spektar naših odnosa, vidjet ćemo da smo mnogo toga, mnogo zaboravili. Da je ostalo mimo svega i izvan svega ono što je važno. Ovih dana srijedu započela je molitvena inicijativa ispred naše Koprivničke bolnice 40 dana za život. I bit će oni koji su hrabri i odvažni i svakodnevno stati ispred bolnice i moliti za nerođene. Molim vas i danas apeliram na vašu savjest i na vašu odgovornost za ovo društvo. Molimo, a makar kod kuće, ako već ne možemo tamo, za one koji su nerođeni, za onu djecu koja dolaze na ovaj svijet, da im učinimo bolje društvo. Odlučimo se na post, na žrtvu, na molitvu, upravo za one koji glasa svoga trenutno pustiti ne mogu, a jednog dana bit će nositelji budućega društva. Jer oni dolaze, a naše vrijeme prolaze. Mi ćemo starjeti i namire nam susret s Ocem Nebeskim. Hoću li biti čist od te odgovornosti za današnje društvo, za današnju zajednicu? Molimo za one majke koje su pod pritiskom pobačaja, bilo da same razmišljaju o tome ili ih njihovi bližnji pritišću, tjeraju, a ne kažem prisiljavaju. Molimo svakako i za one bračne parove koji se bore s neplodnošću, koji se bore s time da ne mogu imati djecu.
nitko osim dragoga Boga. Već danas odvažimo se, ohrabrimo se. Neka nam svijet bude bolje mjesto, kako za nas sada, tako i za one koji dolaze. I onda sad već pitanje na kraju, jer imamo onda tvojega Mihaela, Mihaelu, jedan je tu. Imate lijepo ime. Mislim, najljepše ime je Dao. Jer je. A onda možemo reći da ovo. Dobar, iako ste danas biti slavljenici, pa mi je velika radost da vas ima ovdje više, jer ćete onda poslije mi se svi počastiti, mi ćemo se žrtvovati. Sad više nije počastiti. Izvucimo kratku poruku iz današnjeg svetka svetkovine. Bog je vladar ovoga svijeta. Bog nam donosi bez naziv svoj pobjedi. I u konačnici uvijek Bog će za svakog čovjeka biti riječi i duše i tijela, a na osobit način i našeg ljudskog duha. Neka tako bude. Amen. Ispovjedimo sada svoju vjeru kako su je predali crkveni otci. Vjerujem u jednoga Boga. Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, Božega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetla od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istovitna s Otcem, o kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se u Duhu Svetom, od Marije Kristu Gospodinu našemu. Amen.
čeličanstva, primjera nam bude spasonosna, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodom i im slava. Isu vam hvali. Gore srca. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Thank you.
čašćom nebesku slavu. Te iščekujući njegov drugi dolazak zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, na istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zaljubimo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom Djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim apostolima i tvojim slavnim učenicima, i sa svima svetima, uzdamo se da će nam njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za njih i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju vjeri i pravi, zajedno sa slugom svojim papom našim Franom i biskupom našim Josipom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga se istekao. Usliši molbe ove svoje zajednice koja tvoja milost ovdje pred Bogom stoji. Sve sinove i čeri svoje širom svijeta, ti im blagi oče, milosti Bog se ti privedi. Našu pokojnu braću i sestre, i sve koje u tvoju ljubavi prijeđuše s ovoga svijeta, dobrostivo primio svoje kraljestvo. Jesi ti nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvoje stavi, po Kristu našem Gospodinu, u kojemu sva dobra svijetu nadeš. O Kristu iz Krista miru, o Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, o jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, o sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknu,